Dobrodošli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Ljubav za ljubav. Cijelo svoje djetinjstvo bila sam nesretna mala bogatašica. Majka mi je nekada bila prima balerina, ali nakon mog rođenja ona više nikad nije zaplesala. Ona je bila tiha i samozatajna nesretna žena koja se je povlačila u svoju sobu, a otac je po cijele dane bio odsutan iz vile, ili u tvornici, ili na gradilištu, ili na poslovnom sastanku. Majka je oboljela i otac je potrošio cijelo svoje bogatstvo na njeno liječenje, za skupe lijekove, za njegovateljice, za preglede čuvenih doktora specijalista, ali ništa nije moglo spasiti moju majku od smrti. Jedan dan ona je zaklopila svoje nježne plave oči poput leptira. Kad je moja majka oboljela, moj otac je sjedio kraj njenog kreveta i držao ju je za ruku satima i danima, a uskoro po njenoj smrti on je ostao bez imovine. Skrhan zbog majčine smrti, moj otac nije mogao više raditi, niti jesti, i od beskrajne tuge za mojom majkom on je na očigled svakim danom kopnio. Oko mene nikad nije bilo prave radosti, a sada se i sigurnost bogatstva urušila. Jedan dan otac me pozove u sobu i reče mi: "Kćeri moja draga, neizmjerno sam volio tvoju majku, sve je otišlo s njom. Uskoro ću umrijeti, a od svega mog bogatstva ostali su samo dugovi. Otiđi u majčinu sobu i obuci svjetlo plavu haljinu i obuj njene sandale pa dođi da te vidim." Poslušala sam svog oca i vratila se k njemu u njegovu sobu. Kad me je otac ugledao, oči su mu zasjele i na njegovom čeličnom licu iskrao se smiješak. Ovaj put otac mi je rekao: "Imam brata blizanca, ja ću sad umrijeti, a ti siđi i on te čeka u taksiju. Odvest će te u majčinu zemlju i tamo će živjeti." U trenu sam shvatila da nemam izbora i da moram poći, pa sam pogledala oca i poljubila ga po posljednji put. Još mi je slabašnom rukom mahnuo i ja sam se stubištem spustila i izašla na ulicu. Taksist mi otvorio vrata i ja sam sjela i u šutnji se povezala s čovjekom u liku mojega oca. Osjećala sam njegov pogled i njegovo divljenje prema majčinoj ljepoti u meni, ali nisam progovorila niti riječ. Slušajući upute mog strica, nakon duge vožnje i nekoliko letova avionom, dočekao nas je automobil pa smo došli u jedno selo do malene kuće. Moj stric je otvorio vrata, pogledao me i rekao: "Dobrodošla kući." Ušla sam u kućicu gdje me čekala moja soba. Mala, čista, svjetla i topla. Nakon par mjeseci selo mi je otkrilo veliku tajnu mog oca. Moj stric trebao se vjenčati s mojom majkom, ali na sam dan vjenčanja mojega je otac uhvatio, svezao i ostavio na sjeniku štale, te on pošao s majkom u crkvu umjesto njega za mladoženju. Nitko od seljana, pa ni mladenka, nije uvidio razliku, a nitko se nije niti čudio što brata nema na vjenčanju kad su bili rivali. Moj otac tokom vjenčanja gotovo nije progovorio i tek poslije vjenčanja moja majka je shvatila veliku svoju pogrešku. Jer čim je došlo do razgovora među njima, ona je uvidjela da čovjek za kojega se udala nije onaj kojega je odabrala. Iza mog rođenja moja majka više nije mogla plesati jer je okrupnjela. Moj otac, kojega sam i dalje jako voljela, uništio je 4 života. Život moje majke, život mog strica, moj život, pa i svoj život. Stric mi je naglo umro te sam ostala sasvim sama, pa sam se morala zaposliti u gradu. Tu sam ostvarila prijateljstvo s jednom ženom te sam joj često i za posla čuvala dijete. Njezin sin se nije mogao odvojiti od mene kada bih ja odlazila iz njene kuće i jedva bi dočekao da im ponovo dođem. Satima bi mi on sjedio u krilu i naslanjao se na moje grudi. Prošle su mnoge godine, a ja, iako najljepša djevojka u selu, nisam se udala. Kad sam napunila 39 godina, sin moje prijateljice, kojega sam godinama čuvala,
Sa svoje 24 godine zaprosio me je i ja sam prosidbu prihvatila. Odbacila sam dugogodišnje prijateljstvo, moje najdraže prijateljice, za ljubav i shvatila koliko je duboka bila ljubav mog oca prema moje majci kad je zbog nje odbacio bratsku ljubav. Za razliku od mojega oca, ja sam svoju sreću ostvarila u potpunosti te sa svojim suprugom održavam našu kućicu i imanje. Moj suprug i ja odgajamo našu curicu i nadamo se da će ona jedan dan postati prima balerina. Do sljedećeg susreta. Bog!